Hrvatski vrtić, osnovna škola, gimnazija i đački dom u Budimpešti od 25. do 29. studenog priredio svoju tradicionalnu priredbu Tjedan hrvatske kulture. U tjednu bogatom programima predstavile su se razne umjetničke skupine iz Hrvatske te učenici Hošiga. Naša škola svojim učenicima ne želi predati samo znanje, nego im želi obogatiti osobnost da kao opredjeljeni i svjesni Hrvati budu napustili školske klupe. Naša najznačajnija manifestacija je Tjedan hrvatske kulture i ovaj tjedan zapravo predstavlja naše ciljeve i rezultate kako široj javnosti, tako i roditeljima. Glavni program ovoga tjedna na samome otvorenju bila je premijera Hošigove literarne i plesne scene. Junaci, hrvatsko-mađarski junaci 1848-49. godine, budući da i ove godine još slavimo 170. obljetnicu Mađarske revolucije i oslobodilačke borbe. Tako smo prikazali najznačajnije likove Hrvate i Mađare ovoga razdoblja, među prvima Karla Knezića, koji je po ocu bio Hrvat, a po majci Mađar, odnosno o natporučnici Mariji, koja je također bila Hrvatica, rođena u Zagrebu u bogatoj trgovačkoj obitelji. Svi su bili oduševljeni nakon premijere Hošigove literarne i plesne scene. Predstava je bila prekrasna, iako nisu imali puno vremena za pripremu. No, djeca su već iskusni glumci i dali su sve od sebe kako bi nova predstava bila najbolja. A kako su to doživjeli učenici i što su najviše voljeli u predstavi? Moj omiljeni dio su plesovi, pošto ja više volim plesove nego tekst, pošto to mi je malo dosadnije nego plesove. I to nisu bili u nošnjama, nego to su bile modernije plesove. Svi naši gosti, među njima visoko rangirani političari koji su zastupali mađarsku vladu, a također i čelnici naše hrvatske zajednice, bili su oduševljeni novom predstavom, zapravo novom scenom našeg povijesnog igrokaza Vremeplova. U nastavku tjedna održana su brojna natjecanja, programi, predstavljanja kao i brojni popratni programi. Najmlađi su pokazali svoje vještine na 18. natjecanju u kazivanju priče, gdje im je bila gošća Marijana Kovač, kazivačica bajki, član vijeća Mađarskog čitalačkog društva. Ma tebe! Pa ti si majmunica! Pa šta ti to misliš? Tradicionalna manifestacija Tjedan hrvatske kulture naširoko je poznata i popularna, tako da ne samo da Hošigovo vodstvo na nju pozivaju skupine i škole, već se i brojni zainteresirani javljaju kako bi rado nastupili u sklopu tjedna. Ove godine tako je umjetnička plesna škola Silvije Hercigonje iz Zagreba došli s posebnim projektom za ovu priliku. Pa ovaj projekt s kojim smo došli u Budimpeštu je jedan projekt koji smo postavili prije 4 godine i ponovili smo ga i prije 2. Evo imali smo sad prilike ponoviti ga opet. Radi se o etno projektu naše škole. To je projekt koji smo osmislili kako bi našim budućim profesionalnim plesačima mladim približili autohtono nasljeđe hrvatsko plesno stvaralaštvo nekadašnje. Nove generacije nisu toliko s time upoznate i treba iznaći načina kako da im se to približi u nekom suvremenijem izrečaju koje je njima puno bliži. Eto, i mi smo napravili ovaj projekt kako bi se oni s time upoznali kroz svoj rad svakodnevni.
Umjetnička plesna škola Silvije Hercigonje je državna umjetnička plesna škola koja provodi predškolsko pripremno i osnovno obrazovanje iz klasičnog baleta i suvremenog plesa te srednjoškolsko obrazovanje za zanimanje scenski plesač. Škola broji oko 250 djece i svake godine taj broj raste. Zašto je privlačna umjetnička škola među mladima? Umjetničku školu sam izabrala zbog svoje ljubavi prema plesu, prvobitno, a drugo zato što jako volim glazbu i također možemo učiti klavir, možemo svirati instrumente i to je jako jedan lijepi spoj plesa i glazbe. Učenici umjetničke škole jako su se dobro osjećali u Budimpešti u hrvatskoj školi. Sklopljena su prijateljstva i sigurno će neki učenici održavati vezu i u budućnosti. Jako je lijepo, iznenadilo me što puno ljudi mojih godina zapravo želi plesati folklor, što je zapravo u Zagrebu ne može se baš toliko naći to u Zagrebu. Kroz tjedan dana učenici Hošiga su izvodili plesne predstave i dokazali važnost njegovanja hrvatske kulture među mlađim naraštajima.